Još jedan lijepi pozdrav svima. Htio bih se dotaknuti jednog dijela koji možda je, a možda i nije vezan za proračun, ali sigurno ima veze. A to su nekretnine i državna imovina gdje se smanjuju prihodi, očekivani prihodi za oko 50%. Ono čega bi se dotaknuo je neaktivna državna imovina, čija se reforma željno iščekivala, a svodi se na ovo. Imate neaktivnu državnu imovinu po gradovima, općinama i naravno županijama, i ta se imovina sada bi trebala aktivirati, svi bi trebali biti presretni zbog toga, a na koncu konca opet 60% prihoda ako vi uložite nešto tu imovinu, prima država ili praktički županija. Takav jedan model je zanimljiv na prvu, ali na koncu konca vrlo i nekorektan. Naime, isto tako moram reći da i nekadašnje ministarstvo državne imovine, pa onda sve te kombinacije, pretumbacije koje su se događale, malo odudi, pa onda se opet to spaja, pa se razdvaja, pa se opet spaja, u principu ne funkcionira. Vi imate općine i gradove, imate mnogobrojne nekretnine koje su mrtve, zaraščene, već su razrušene, opljačkane, uništene i praktički sada nakon 20 godina nebrige, gdje se praktički država nije htjela toga odreći, čisto da se to može aktivirati i možda primijeniti za nešto drugo, primjerice za škole. Nismo uopće niti rekli koliko će se smanjiti primjerice izdaci za školstvo. Primjerice da se za tako nešto moglo iskoristiti, to bi bilo daleko, daleko pametnije. Također, proračun nam je skroz centraliziran. Preko 80% sredstava ide iz centralnog proračuna. Znači, većina vrijednih nekretnina je u državnom vlasništvu, 80% financija je također pod državnim upravljanjem, a vidimo na koncu onda da praktički je država uistinu najgori gospodar. Nekretnine propadaju, to je ono što svaki građanin vidi, a s druge strane nisu naravno aktivirane. Stoga nadam se da će se i taj model promijeniti, koji je možda i dobro zamišljen, ali na koncu u praksi ne bude baš donio puno pomaka ako će ostati sa tim omjerom 60-20-20. Hvala.